O, oh, pozdrav! Nisam vas vidio. Ako i vi ne znate što da radite za vrijeme ove karantene, ovo iza mene su ukulele. I donosim vam tutorial kako da poboljšate svoje vrijeme. Prvi korak, nabavite ovaj instrument. U sljedećih par minuta ću vam pokazati kako da odsvirate neke od popularnih pjesama pomoću ukulelea. Ostanite i... naučite! Prva pjesma koju ćemo svirati je Little Talks. Ona ima 4 akorda. Akordi su A mol, F, C i G. A mol, F, C, G. I onda pjesma postaje malo dinamičnija, pa možemo svirati i ovako. A mol, F, C, pjesmi imamo 3 akorda. Prvi akord koji ćemo svirati je A mol. Drugi akord je G. I treći akord je C. Pjesmu sviramo ovako. A mol, G i na akordu C se zadržimo. U ovoj pjesmi od Bobby McFerrina, Don't Worry Be Happy, svirat ćemo sljedeća 3 akorda. Prvi akord je G, pa D, i onda C, i natrag na G. To bi trebalo izgledati. Tako u krug. Hvala.
Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note, but don't worry, be happy. In every life you got some troubles, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Hvala vam što ste pogledali ove tutoriale koje smo vam donijeli, Daisy i ja. Ako vam se svidjelo, slobodno komentirajte i lajkajte ovaj video. Također, ove ukulele koje su iza mene možete kupiti u našem web shopu koji je dostupan i ove teške trenutke. To je to. Pozdrav!